Današnja se djeca, pripadnici generacije Alfa, sa novim tehnologijama i internetom susreću od najranijih dana. U početku preko uređaja vas, odnosno svojih roditelja, a nakon toga već u nižim razredima osnovne škole zapravo većina djece dobiva svoje pametne telefone. Kao što i sami znate, na njima djeca najviše igraju igrice, koriste društvene mreže i zapravo se dopisuju sa svojim vršnjacima, najčešće koristeći aplikacije za dopisivanje kao što su WhatsApp i Viber. Ono što povremeno nastane problem u tim aplikacijama za dopisivanje su različite razredne grupe u kojima se djeca dopisuju, razmjenjuju zadaće, informacije iz škole, ali nažalost ponekad znaju jedni i druge vrijeđati, ponižavati, omalovažavati. Nekada to čine preko tekstualnih poruka, a povremeno i preko različitih audiovizualnih sadržaja. Kada dijete postane žrtva bilo kakvog oblika nasilja unutar tih aplikacija za dopisivanje, važno je da vi kao roditelji s djecom o tome razgovarate. Morate prvo dati do znanja djetetu da nije ono krivo što je postalo žrtva nasilja, te da na bilo koji način možete probati graditi na njegovom osnaživanju i samopouzdanju. Dijete mora znati da ste mu vi ono sigurno utočište, njegova slamka spasa, ajmo to tako reći, gdje kojem će se dijete uvijek obratiti kada postane žrtva nasilja. Stoga je vrlo važno da od malena sa svojim djetetom gradite taj odnos povjerenja i otvorenu komunikaciju kako bi vam se dijete uvijek obratilo za pomoć ako i kada postane žrtva nasilja. Ono što je također važno i na to nemojte zaboraviti je da uključite i učitelje i učiteljice svoje djece. Oni sa djecom itekako u školi mogu i trebaju razgovarati o oblicima nasilja koji se događaju unutar razreda, a često se dogodi da zapravo učitelji o tome ništa ne znaju. Važno je da uključite i roditelje druge djece, možda djece koja su žrtva u tom trenutku ili su počinitelji nasilja i da svi zajedno zapravo u sklopu škole u nekog sata razrednika razgovarate o onome što se dogodilo, da probate pronaći rješenje i da jednostavno osvijestite djecu o posljedicama koje nastaju kada nekoga fizički ili elektronički zlostavljaju. U onim najgorim situacijama kada se šire neprimjerene intimne fotografije djece unutar tih aplikacija, svakako je važno da o tome obavijestite i policiju. Kao otac, ali i kao socijalni radnik, često razmišljam o svim pozitivnim i negativnim stranama korištenja WhatsAppa, a i svih drugih aplikacija za dopisivanje. Naime, WhatsApp trebao bi služiti za razmjenu fotografija, videa, poruka, za razmjenu dokumenata. Trebao bi nam pomoći u lociranju druge osobe, ali ta aplikacija može biti i zloupotrijebljena, može biti mjesto gdje može biti nanešena šteta mome djetetu, vašem djetetu, ali i svojoj drugoj djeci, bilo da je naše dijete žrtva ili počinitelj nekog djela. Naime, WhatsApp, a i druge aplikacije za komunikaciju mogu biti sredstvo gdje će djeca i mladi širiti govor mržnje, širiti neistinit sadržaj, mogu ugrožavati život i zdravlje druge djece, mogu iznositi neistinit sadržaj, mogu dijeliti svoje, ali i tuđe gole fotografije, pornografski materijal, sve ono što može štetiti njihovom fizičkom i mentalnom zdravlju. Kao roditelj mogu savjetovati svim drugim roditeljima da redovito provjeravaju što i kako njihova djeca komuniciraju, razgovaraju, pišu i dijele putem WhatsAppa, ali i svih drugih aplikacija za razmjenu podataka i da svakodnevno razgovaraju sa svojom djecom kakav sadržaj primaju, a kakav šalju. Moramo im svojim savjetom, svojim primjerom pokazati da takve aplikacije služe za razmjenu informacija, za druženja, za dogovore, a ne mjesto gdje ćemo širiti zločine, širiti neistinit ili štetan sadržaj za nas ili za neko drugo dijete.